Dobar dan, dobrodošli na još jedan sat tjelesne i zdravstvene kulture. Danas ćemo pokušati primijeniti igre u slobodno vrijeme. Za današnji sat su nam potrebni papir, dvije olovke ili flomastera, dvije stolice, šest kvačica za rublje, posuda, šest pari čarapa, metar ili ravnalo. Natjecatelji protiv kojih se takmičite su Tara, Klara i Borna. Prvo ćemo poslušati uputu, pa pogledati prikaz igre. Zatim ćemo pokušati izvesti zadatak točno i brzo. Uspješno izveden zadatak donosi 3 boda. Ako ste bili brži od naših natjecatelja, osvojili ste dodatna 2 boda. A za svaku pogrešku koju ste uočili, dobivate još 1 bod. Za početak namjestite stolice na udaljenosti od 1,5 metra. Start i cilj nam je stolica. Zadatak je 6 kvačica za rublje staviti na krpu na način da krećete iz sjedećeg položaja i trčite do druge stolice gdje prvo trebate sjesti, zakvačiti kvačicu za rublje na krpu i trčati nazad po sljedeću kvačicu. Gledamo zadatak. A nakon toga ćemo ga pokušati zajedno izvesti. 3, 4, takmičite se protiv Klare i pokušajte stići prije nje. Ako uspijete točno izvesti zadatak, znači dobivate 3 boda. Ako ste uspjeli biti brži od Klare, dobivate dodatna 2 boda. I ako je ovdje bilo grešaka, a vi ste ih uočili, dobivate 1 dodatni bod. Za zadatak je potrebno 6 čarapa na jednoj stolici i na drugoj posuda. Potrebno je sa flomasterima uzeti čarapu i raditi korak do posude, tamo ispustiti i tako nazad. Ako vam čarapa ispadne, samo je uzmete i nastavite dalje. 3, 4. Znači, ako vam ispadne čarapa, morate nastaviti s tog mjesta gdje vam je ispala. Ponovo se takmičite protiv Klare. I ponovo, ako ste uspjeli stići prije nje, dobivate dodatna 2 boda. Zadatak je 6 čarapa. Uzeti jednu po jednu i vratiti se na prvu stolicu. I gađati posudu. Ako ne uspijete, vratite se po istu čarapu i gađate iz početka sve dok ne pogodite. Naš sljedeći natjecatelj je Borna i pokušajte biti brži od njega. 3, 4. Znači, protiv nekog natjecatelja istog možete se natjecati više puta. Znači, sve što trebate napraviti je zaustaviti video i pokušati ponovo startati. Evo još jedna čarapa. Za zadatak su potrebne 2 stolice, na jednoj 6 čarapa, a na drugoj posuda. Potrebno je sve čarape na kuhači prenijeti u posudu u što kraćem vremenu. S tim da ne smijemo krenuti prije nego što pustimo čarapu. Natječete se protiv Tare koja je naša najmlađa natjecateljica. 3, 4. Znači, polako hodate dok nosite čarapu, a kad se vraćate, pokušate biti što brži. Znači, potrebno je biti oprezan kod nošenja, a kod vraćanja što brži. Bravo, Tara! Četiri. Znači, čarape su nam između stopala i pokušamo ih ubaciti između nogu stolica.
Znači, molim vas, obratite pozornost koliko bodova dobivate i možete li osvojiti koji dodatni bod. Bravo, Tara. Znači, pokušate što brže možete završiti zadatak. Za zadatak je potrebno od 6 čarapa na stolici 3 spustiti na pod. Pa ih poravnati. Prvo udarimo u sedlju. I svaki sljedeći udarac mora biti između drugih čarapa. I na kraju puknemo u lop. Na kraju sve tri čarape sa flomasterima i olovkama dignemo na stolicu. Pa se vratimo nazad i ispočetka. Ponovo se takmičite protiv Borne. 3, 4. Znači, svaki puta čarapa mora ići između druge dvije čarape. I molim vas, obratite pozornost je li Borna u svakom trenutku sve ispravno napravio. I naravno, pokušajte biti brži od njega. Na kraju vas još molim da napravite vrednovanje. Znači, za početak zbrojite svoje bodove, zatim odredite koji natjecatelj vam je bio najteži i koja igra je bila najzanimljivija. I opet imamo jedan mali dodatak, a to je prijedlog Antonije, učenice 7. razreda, kako vježbati kod kuće. Nadamo se da ćete se svaki dan igrati i vježbati. Doviđenja i vidimo se idući tjedan!